U temi kako su osjećamo u bolesti moje su gošće osječka liječnica, predsjednica tamošnje podružnice Hrvatskog društva za palijativnu medicinu, doktorica Branka Kandić-Splavski i patronažna sestra Doma zdravlja Primorsko-goranske županije i predavačica na stručnim studijima sestrinstva i primaljstva u Rijeci i Karlovcu, profesorica Angela Lovrić. Dobrodošli. Nakon uvodnog priloga, koliko je kod nas zaživio Svjetski dan bolesnika? Evo najprije vi, doktorice Kandić-Splavski. Nažalost, mislim da nije zaživio dovoljno, da bi trebalo više obilježiti ovaj dan. Dan kada bi se i zdravi trebali prisjetiti da su zdravi i slaviti to što su zdravi, a bolesni to da uvijek ima još bolesnijih. Znači da postoje ljudi kojima još treba više pomoći. Znači mislim da je premalo obilježen, da bi svi trebali na taj dan pružiti puno više empatije jedni prema drugima. Vi, profesorice Lovrić, dolazite iz jednog drugog kraja, dakle dolazite iz Mora, iz Primorsko-goranske županije. Kako se tamo shvaća Svjetski dan bolesnika? A možete reći kako ga vi shvaćate? Pa ja mislim da ja doživljavam da se shvaća na globalnoj razini poput jedne manifestacije, samo jednom godišnje, a da bi se trebao u stvari ovo što je doktorica rekla izraziti u sustavnu brigu za bolesne. I svakako bih voljela evo na ovaj način reći da bi trebalo pojasniti sakrament bolesničkog pomazanja i njegovu snagu i jačinu, jer je uvriježeno mišljenje da je to sakrament koji se daje samo bolesnicima i ljudima na kraju ovozemaljskog hoda. I znači da bi ovaj naš dan bolesnika koji mi proslavljamo trebao izroditi u sustavnu jednu brigu, znači tokom cijele godine. Oni koji su slabi, koji pate, moraju biti u središtu naše pozornosti kako se nitko od njih ne bi osjetio zaboravljenima. To su papine riječi u susret ovogodišnjem danu bolesnika. Koliko su naše društvo, pa koliko je i sam zdravstveni sustav kod nas human? Izvolite. Koliko je uopće sve humano, toliko je zdravstveni sustav. Svi smo, odlično imamo zdravstvenu skrb što se tiče tehnologije, dijagnostike, liječenja. Međutim, ono što još uvijek fali i u edukaciji mladih kolega je zapravo komunikacijske vještine i vještine u međuljudskim odnosima. Tu još uvijek fali. A to je ono što u svu suvremenu medicinu najviše i nedostaje u našem sustavu, zapravo ljudskost, toplina i osjećaj čovjeka prema čovjeku. Ne samo struke prema čovjeku, nego i međusobni. Vi se, profesorice, na terenu susrećete zapravo s različitim ljudima, s marginaliziranima. Dakle, mene zanima kakva je solidarnost u društvu? Kako je vi doživljavate? Pa ja mislim da je premalo solidarnosti u društvu, da bi trebalo puno više akcija i puno više naših dijela koja bi senzibilizirala javnost. Znači da se okrenu prema marginaliziranim skupinama. Evo ja moram navesti moj Franjevački svjetovni red, čiji sam ja član, koje već četvrtu godinu sad će biti, vodi prihvatilište Ruže Svetoga Franje. Tu su naše ulične svjetiljke koje progovaraju o problematici socijalno marginaliziranih skupina. Zatim tu je naša kuhinjica za milosrdnu braću i sestre. Tu je pokretanje naše socijalne samoposluge koju smo organizirali, ako se sjećate, ako ste pratili, kad je bila akcija Mladi protiv gladi. Tako da sad ćemo imati konstantno cijelu godinu, znači za socijalno najugroženije u našem društvu, gdje će moći pribavljati osnovne potrepštine, prehrambene i higijenske. Zatim tu je sad pokretanje projekta za romsku populaciju, gdje ćemo raditi zdravstveno prosvjećivanje i radit ćemo učenje hrvatskog jezika, priprema hrvatskog jezika za školu. Zatim ćemo jačati njihovu socijalnu kompetenciju. Da čujemo kakva su osječka iskustva i kako vi tamo doživljavate solidarnost ljudi jednih prema drugima. Upravo smo završili jednu akciju lanjske godine. Udruga Palija Centar na vrlo lijep način je uspjela objediniti puno drugih udruga našega grada, pacijente, znači i bolesne ljude, i zdrave ljude, i profesionalce, športaše. Znači upravo smo dokazali da ako postavimo zajednički cilj, ako je taj cilj plemenit i lijep, svi će se rado odazvati.
i zajedno možemo napraviti puno više, možemo neku ideju dovesti do kraja i jednu javno-zdravstveni problem podići na viši nivo, odnosno pokušati ga i pridonijeti razrješavanju istoga. Tu govorim o palijativnoj skrbi, opet o onima koji su u toj potrebi, to su ljudi umirući i djeca, znači oni sa takovom dijagnozom koja više nema izlječenja, ali dostojanstvo života, znači kao što imamo dostojanstvo novorođenčeta, tako je dostojanstvo čovjeka u odlasku, isto treba cijeniti i to upravo je odraz kulture jedne države, jedne nacije, kako se ophodi prema onima kojima je najteže, koji su bolesni i umirući. Tu se upravo vidi ono gdje trebamo svi još reći puno i napraviti još puno toga. Vi ste, profesorice, ako se ne varam, nedavno posredstvom medija doduše sudjelovali u raspravi o prizivu savjesti zakona o sestrinstvu. Je to točno? Je. Da. Zapravo, čime se to sestre susreću na svom poslu? Je li to zakon takav njima potreban? Definitivno mi je potreban, zato što sestre ćete susresti na radilištima poput ginekoloških klinika, savjetovališta za kontracepciju, skrbi za umiruće i tu dolazite u recimo u sukob svojih osobnih uvjerenja, svojih moralnih načela sa zakonom, jer morate sudjelovati u raznim medicinskim zahvatima koji se kose u konačnici i sa vašim vjerskim uvjerenjima. Ako ste vjernik, da? Ako ste vjernik, definitivno. I onda nema sestra uporišta gdje će se pozvati u zakonu, nego sve ovisi o dobroj volji nadređenoga. Znači, da li će on imati sluha za taj njen problem ako ona želi to odbiti sudjelovanje u takvom zahvatu. Evo, ja ću navesti samo jedan primjer gdje sam se ja osjećala kao vjernik vrlo posramljenom. Svojevremeno kad sam radila u ginekološkoj ambulanti, došla je gospođa koja je bila joj 5. trudnoća. Od 4 djece jedno je bilo dijete s posebnim potrebama i mi smo njoj sugerirali test probira, znači da se provjeri da li će dijete koje treba biti rođeno imati nekakve genetske malformacije i amniocentezu. A ona je nas pogledala i onda nam je odgovorila kao, zar to bi nešto promijenilo? Ja sam vjernik i to dijete će biti rođeno bez obzira što vi dijagnosticirali. Evo, i to je izazvalo ovako poprilično, ja bih rekla, i posramljenost i tugu kod nas, i kod doktora, i kod mene, jer jedno i drugo smo vjernici. Doktorice, kratko, koliko se poštuje ljudsko dostojanstvo od začeća do prirodne smrti? U sustavu se poštuje, znači imamo dobar medicinski sustav, ali ono ljudsko... A što nije dobro? Uvijek je malo je ove ljudskosti među ljudima. Toga je sve malo, vidimo da smo sve više otuđeni i zapravo je to 2012. godine Svjetska zdravstvena organizacija predviđa da će druga po pojavnosti bolest biti depresija. To govori o stanju duha, zapravo to nije bolest tijela, nego naše duše, naše psihe i to govori i na kom dijelu što nas ono žulja i na kom dijelu treba još poraditi. Znači na toj našoj duhovnosti, na ozdravljivanju naše psihe, naših emocija. Tu svi moramo puno više napraviti.